Dragi baštovani, paradajz će rasti kao lud. Braćete ga na kante, a ova metoda je potpuno besplatna i jednostavna. Morate je isprobati odmah. Prije nego što krenemo sa ovim videom, lajkujte ga kako bi ga vidjeli i drugi baštovani kojima je potreban. Kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Ne zaboravite da pritisnete zvonce za obavještenja. Potrebno nam je šećer 1 kašika, lovorov list 3 lista, voda 2 litre. Sve sastojke sjedinimo i umutimo u blenderu. Sve ostavimo da odstoji 24 sata, a nakon toga procijedimo. Razblažite jednu šolju u 5 litara vode i zalivajte ispod biljke, a preko korijene jednom u 30 dana. Dragi prijatelji, ako vam je ovaj video bio koristan, lajkujte ga i podijelite ga sa prijateljima na društvenim mrežama. Ostanite sa nama i pogledajte i ovaj video koji vam predlažemo. Hvala vam.